Ja im želim puno uspjeha, ništa drugo. A jeste vidjeli neke mjere za koje se zalažu? Pa vidjeli su građani 4 godine. Rezultat tih mjera je gubitak izbora i neimanje povjerenja. A to znači da nisu napravili svoj dio posla. Da su napravili, imali bi makar drugi mandat, a ne 5. koja. Dobro. Narod je pametan. Narod svakog nauči pameti, kad tad. Narod našem treba malo dulje, ali kad upali, onda je gotovo. I sad će opaliti, 11. rujna će opaliti. Zašto bi kliker ostalog dijela Hrvatske bio manji nego ljudi u Zagrebu? Ako ljudi vole živjeti bolje, imati veći standard, 2,5 puta veći nego u Hrvatskoj, stopu nezaposlenosti ispod 6%, onda je program Koalicije rada i solidarnosti poželjan i za ostali dio Hrvatske. I da ostalo pola Hrvatske napravimo evropsku Hrvatsku, kao što sam 16,5 godina sa našim sugrađanima napravio od Zagreba evropsku metropolu. Stvari su kristalno jasne. Na građanima je izbor. Jedini koalicijski partneri Koalicije rada i solidarnosti su Rad i solidarnost i građani. I ja ne dvojim oko rezultata. Evo. A inače svima partnerima od, kako ste rekli, narodna, domoljubna, ne znam kako se svi zovu, želim puno uspjeha. A narod točno zna kako stenje pod čizmom tih dviju polova, bipolarni polova politički. 26 godina, rezultat je znan. Da ne trošim riječ, ne treba pričati o drugima, treba pričati o dijelima onima koji ste napravili, rezultatima koje kanite napraviti. Iskustvo, vizija, snaga, odlučnost, rad, solidarnost, zajedništvo je program Koalicije rada i solidarnosti na čelu sa Milanom Bandićem, kandidatom za premijera. Ja ne dvojim da nećemo dobiti ove izbore. Koliko mi kažete da imate bolje kandidata, ja ću odustati i glasat ću za njega. Evo.